Na izravnoj video vezi u Puli je kancelar Porečke i Pulske biskupije Ilija Jakovljević. Dobro vam večer. Dobro večer svima. Čuli smo naglaske iz priopćenja. Je li vaša biskupija otuđila sporne nekretnine kako stoji u priopćenju? Naša biskupija nije otuđila sporne nekretnine Abacidi Pralji, budući da smo mi te nekretnine pravomoćnim odlukama hrvatskoj zakona dobili. Mi smo to dobili od države i mi smo s njima bili slobodni raspolagati kao vlasnici. Biskup Milovan u početku je pristao na pregovore, a zatim se povukao. Zašto? Biskupija je pregovarala u početku i pokušala da ne dođe do ovoga, a povukla se na neki način nikada nije, nego je uvijek željela i inzistirala da se poštuju Osimski sporazumi i zakoni Republike Hrvatske, jer je ove nekretnine biskupija, to je odnosno župa, dobila prema zakonima Hrvatske. Želim ovdje jasno naglasiti da ovo nije unutar crkveno pitanje, jer je Abacija di Pralja tužila državu i država je ta koja je tužena. Abacija di Pralja je zatražila odštetu od države. Ako je država ne želi oštetiti, onda to mora učiniti biskupija. I s druge strane, još što želim naglasiti, u volji oporučitelja jasno stoji, ako benediktinci bilo kada odu iz Dajle, da više nemaju pravo na te nekretnine, da ostaju u pobožnoj ustanovi koja nije nikada ustanovljena, ali znademo po crkvenome pravu da tada svu jurisdikciju preuzima biskupija. Je li onda država pogriješila kada je vratila imovinu za koju je crkva već dobila odštetu? To je u nadležnosti državnih institucija. Mi smo uputili svoj zahtjev DORH-u u kojemu tražimo da se preispitaju ti sva rješenja i ako je bilo pogrešaka sa strane države, mi ćemo odmah izručiti svu imovinu državi, jer po zakonima ova imovina ili i po Osimskim sporazumima ili pripada državi ili samoj župi. Ako budemo u čemu nepravedno dobili, mi to ćemo pravedno vratiti Republici Hrvatskoj, koja jedino tada ima pravo na nekretnine. Ovakav istup u javnosti prilično je nezgodan za vašu poziciju. S jedne strane kancelar mjesne biskupije, s druge poglavar Katoličke crkve. Stječe se dojam da ste u osobnom sukobu s papom. Nikada ni u jednoj svojoj rečenici nisam nešto rekao protiv pape, u punom sam zajedništvu i poslušan sam papi, kao što nisam u sukobu ni s kardinalom Bozanićem, nego pokušavam činjenice i na temelju svih argumenata i reći u kojem se stanju nalazi Porečka, Pulska i biskupija, i ako bi ovaj sporazum mi primijenili, da ćemo tada prekršiti zakone Republike Hrvatske i Osimske sporazume, i vjerujem duboko da je ovo jedan veliki nesporazum na relaciji Poreč-Rim i da ćemo ubrzo naći jedno zadovoljavajuće rješenje za sve, a mi ćemo nekretnine, kako sam rekao, vratiti državi. Hvala gospodine Jakovljeviću. Hvala lijepa.